U svakom slučaju spremni smo da podržimo bilo koje dogovore oko izmjena izbornog zakona. Rekli smo i tada i danas to kažemo, da ukoliko to dogovore muslimani i Hrvati u Bosni i Hercegovini, vezano za predsjedništvo, i ukoliko nama bude odgovarala struktura načina modeliranja izbora za dom naroda federacije i dom naroda Bosne i Hercegovine sa prostora federacije, mi ćemo biti ti koji će ući u parlament i o tome naravno raspravljati, jer taj prijedlog ne postoji, on je daleko, te reforme nema, ona je ključna i mislim da ovi galamđije, kako su to rekli neki danas, pokušavaju da sve pokriju pričom o Republici Srpskoj koja nešto čini ili ne čini. Dakle, ako bude dovoljno materijala vezano za izmjene izbornog zakonodavstva, a koliko čujem ovih dana će ponovo sve to biti, i ukoliko se muslimani i Hrvati dogovore oko načina izbora člana predsjedništva sa prostora federacije, i ukoliko taj prijedlog bude i u interesu nas da glasamo za strukturu izbora u Domu naroda, mi ćemo ući u parlament Bosne i Hercegovine i glasati, jer mislimo da je to u interesu Republike Srpske.